Pa evo, rekao sam da ću ovih nekoliko dana obići sve stožere civilne zaštite na području jedinica lokalne samouprave na području naše županije. Bio sam u Belom Manastiru, evo došao sam ovdje u Đakovo i iz prve ruke se uvjerio da ovi ljudi evo na čelu sa načelnikom stožera Antunom Galićem stvarno rade dobar posao u interesu svih stanovnika Đakova. To je to. Naši načelnici stožera su u ovom trenutku najodgovornije osobe za provođenje svih odluka koje se spuštaju sa razine civilne zaštite Republike Hrvatske. To su ljudi koji dobro poznaju svoje sugrađane, znaju njihove potrebe, znaju načine na koji će odgovoriti ovim izazovima i ovom vremenu u kojem se nalazimo. Naravno, nemojmo u tim ljudima tražiti ljude koji znaju odgovore na sva pitanja, to je jednostavno nemoguće i mi imamo 100 pitanja na koje ovog trenutka nemamo odgovore, no dobro je da na ovoj horizontalnoj razini dobro funkcioniramo. Sve što oni detektiraju kao problem propuštaju prema nama, a mi onda na osnovu toga stvaramo priču prema nacionalnom stožeru. Ima nekoliko stvari koje su sad već vrlo se bitno vidi da su problem. Naravno, napuštanje mjesta prebivališta je nešto što je veliki problem, to je odluka koja se mora poštivati. Možda je Đakovo utoliko i dobro to što je on ipak centar, pa ima sve one vitalne objekte kad je u pitanju funkcioniranje svekolikog života, no imamo onih malih jedinica lokalne samouprave koje u biti nemaju u svom sastavu niti benzinsku pumpu, nemaju mesnicu, nemaju mnoge stvari. Radimo na tome. Prijedlog je da se možda ide na proširenje, da se ide na prostore takozvanih bivših općina, pa bi onda cijela Đakovština bila jedna administrativna jedinica, no te odluke ne možemo mi donijeti kao Stožer civilne zaštite Osječko-baranjske županije, to mora donijeti Republički stožer. Ono što me raduje je otvaranje tržnica danas, to je vrlo bitno za gospodarstvo Slavonije, Baranje, Srijema, Đakovštine. Moramo ići dalje. Probat ćemo, napravili smo elaborat skupa sa Zavodom za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije, da otvorimo i zeleni dio, odnosno otvoreni dio tržnica. Naši OPG-ovci imaju robu koja je pripremljena za Uskrs, jednostavno ako ne budu imali gdje tu robu plasirati, bojim se da će biti velikih problema. Prema tome, evo, poruka svim građanima grada Đakova, vjerujte da nam je, naravno uz ovaj zdravstveni dio koji je primarni i tu uopće nema spora, ova druga crta obrane nam je naravno sačuvati gospodarstvo. Gospodarstvo naše županije, cijele Slavonije, Baranje, Srijema je vrlo krhko i bojim se da ako pretrpi velike štete da će oporavak trajati predugo. Prema tome činimo sve, župan je tu vrlo jasan i u komunikaciji sa Vladom Republike Hrvatske i sa Stožerom civilne zaštite Republike Hrvatske. Želimo sve ono što se može, a bitno se ne kosi sa ovim odlukama koje donosi Stožer civilne zaštite Republike Hrvatske, da ipak prepoznaju ove probleme koje mi kao Slavonija imamo. Dolazi nam proljetna sjetva, a to je nešto što je prioritet svih prioriteta. Stoga evo poruka svim građanima, vjerujte da nam je jasno, da ne mislimo da je ovo priča koja treba zaustaviti sve, dapače, uz ovaj zdravstveni dio želimo sačuvati ovaj gospodarski, učinit ćemo sve, trudimo se svakodnevno, radimo intenzivno, a poruka svim stožerima civilne zaštite evo na području bivše općine Đakovo, odnosno Đakovštine, to su vaši ljudi. Prepoznajte njihove nakane, sve ono što možete kao stožer da im budete suport, pomognite im u tome, artikulirajte njihove zahtjeve, nemojte biti prestrogi u donošenju odluka, no pazite na onaj dio za koji smo svi zaduženi, a to je da nema kretanja, da je kretanje ograničeno i da sukladno tome moramo i djelovati. Ja se nadam da će ovo vrijeme proći, svako vrijeme prođe, proći će i ovo, ali ono će utoliko proći brže ako se budemo držali ovih mjera koje su na snazi, poštivajmo, ostanimo doma, obavimo samo ono nužno, a sve ovo drugo prepustite evo nama koji smo u ovom trenutku preuzeli ovu odgovornost, iako vjerujte ni mi nemamo iskustava. Ovo je prvi puta da se Hrvatska suočila sa ovako jednim velikim problemom kao što je epidemija koronavirusa. Snalazimo se, radimo svakodnevno iznad svojih mogućnosti, ali sve u interesu da bi ovo prošlo što prije i da bi iz ovoga izašli što jači, odnosno da nam se ne bi desio krah gospodarstva. Hvala vam, radite izvrstan posao i tako i nastavite. Hvala vama što nas pratite. Situacija u KBC-u, koliko je zaraženo? Situacija u KBC-u ovog trenutka, Osječko-baranjska županija ima 40
jednog pozitivnog na koronavirus, od toga 22 pacijenta leži na odjelu za infektologiju, 4 su nam pacijenta nažalost na respiratorima, a svi ovi ostali su pozitivni, ali ne leže u bolnici nego mogu ostati kod svojih kuća, naravno pod nadzorom epidemiologa. Zabilježili smo od juče do danas porast 4 novo zaražena, što nije velik porast, budimo iskreni, i ako se nastavi ovaj trend, možemo reći da se situacija onda drži pod kontrolom i da nema tih novih žarišta, što je najbitnije. Evo, dobar dan svima, zahvaljujem se načelniku Županijskog stožera civilne zaštite gospodinu Goranu Ivanoviću Lacu na posjetu današnjem stožeru civilne zaštite grada Đakova. Istovremeno se mogu zahvaliti i na suradnji koja je između stožera civilne zaštite Županije Osječko-baranjske i stožera civilne zaštite grada Đakova. Što reći, pred nama su velika pitanja, obaveze, izazovi. Iz ovog svega moramo izaći čvršći i jači. Što se tiče stožera civilne zaštite grada Đakova, za sada sve obaveze koje se stavljaju prema nama izvršavamo ih, tako reći, odmah, odnosno u toku nekoliko sati. Današnja situacija, evo, dočekali smo i otvorenje ponovno tržnice, odnosno zatvorenog dijela tržnice. Ono što je bilo pred nama svima kao izazov i obaveza da uz one sve propisane mjere Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo koje se moraju ispoštivati, išli smo jučer sa apelom prema građanima da poštivaju te sve mjere koje su propisane, koje su stavljene pred nas. Zapaženo je bez ikakvih povreda, ispoštivano je sve što je trebalo, tržnica je normalnim tijekom danas radila, izvješća koja smo poslali poslije zatvaranja tržnice u Đakovu su zadovoljavajuća. Možemo i dalje tako apelirati na građane da se pridržavaju tih svih mjera koje su pred nama kako bi tržnica mogla dalje raditi, a ono što prema kao stožer civilne zaštite grada Đakova, ali isto tako i naše trgovačko komunalno poduzeće Univerzal koji upravlja tržnicama, dalje korake koje smo poduzeli preko udruge tržnica i udruge građana i mi sa stožera civilne zaštite grada Đakova prema županijskom stožeru uputili smo nekakve prijedloge i prijedloge kako bi mogli organizirati u budućnosti možda i otvaranje tržnice za voće, povrće i cvijeće. Mi smo naše mogućnosti predložili, poslali, čekamo evo nacionalni stožer da se nekakvim uputama, odnosno odlukama obrati prema nama. Molimo za strpljenje, ako bude bilo u mogućnosti, ako ne bude bilo nekakvih nekontroliranih događanja na području grada Đakova, isto tako i području Osječko-baranjske županije i Hrvatske po pitanju daljnjeg širenja, odnosno nekakvog nekontroliranog rasta novozaraženih koronavirusom, očekujemo pozitivne odgovore. Što se tiče područja grada Đakova, za sada nema još niti jedan evidentiran slučaj zaražene osobe koronavirusom. Onaj dio koji nama svakodnevno, evo ovih 5-6 dana koji su iza nas, najveći posao je izdavanje propusnica za napuštanje područja grada Đakova i svih njegovih naselja. Mogu reći da evo negdje oko 100-tinjak propusnica dnevno izdamo. Apeliramo na građane da se strpe, da ne traže propusnice koje nisu opravdane jer takve ne možemo ni izdati. Stoga što se više budemo skoncentrirali, zatvorili u svoje objekte, poštivali odluke koje su na snazi, prije ćemo dočekati nekako vrijeme koje će dati nekakve pozitivne, odnosno idemo prema ukidanju tih mjera. Ali kažem, pred nama je razdoblje sljedećih 10-ak dana koje je ključno, s obzirom da unatrag 2-3 dana imamo dobar, velik dio povrata građana grada Đakova sa područja izvan Republike Hrvatske i sa područja gradova i mjesta gdje je evidentiran veći broj zaraženih, tako da apeliramo i na te građane koji se vratili da poštuju odluke rješenja o samoizolaciji, da što manje, odnosno da uopće ne kontaktiraju sa drugim osobama kako bi evo dočekali, odnosno naredno razdoblje koje je pred nama da bi ga mogli kontrolirati. Također, jučer su DVD Đakovo i djelatnici Univerzala dezinficirali sve frekventne lokacije u našem gradu kao i bankomate. Tako je, evo, jučer smo izdali sa stožera civilne zaštite grada Đakova nalog trgovačkom društvu Univerzal
po drugi puta i vatrogasnoj zajednici grada Đakova da sa svojim snagama i kapacitetima izvrše dezinfekciju lokacija svih za koje se zna da se veći broj ljudi kreće. Tako da smo sve bankomate, javne površine, staze, šetnice gdje je veći broj građana zabilježen, trgovačke centre, kolica, sve vršili sinoćnim satima i jutrošnjim izvršili dezinfekciju i to ćemo evo kontinuirano nastaviti i dalje kako bi i na taj način spriječili socijalni kontakt građana.